Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli na još jedan sat hrvatskoga jezika. Danas ćemo nastaviti razgovarati o jeziku i govoru kao važnim obilježjima osobnog, narodnog i nacionalnog identiteta. Na taj način ova se video lekcija uklapa u temu Cijeli svijet zavežeš u čvor. Slažete se da je jezik ključan da bismo se sporazumjeli s ljudima drugih kultura, narodnosti i civilizacija, a ujedno da je jezik i nositelj mnogobrojnih njihovih obilježja. Vjerujem da ćemo ove početne tvrdnje dokazati i tijekom današnje video lekcije. Nakon aktivnog praćenja video lekcije, pretpostavljam da ćete uspješno ostvariti zamišljene odgojno-obrazovne ishode video lekcije. A oni su: učenik razlikuje pojmove jezik i govor, objašnjava jezik kao sredstvo za komunikaciju, izražavanje misli, osjećaja, ideja i stavova i umjetničko stvaranje. Učenik objašnjava tijek usmene komunikacije. Učenik razlikuje horizontalnu, vertikalnu i dijagonalnu komunikaciju na primjerima. Učenik tumači dvoznačnost riječi jezik u zapisu Popa Martinca. I učenik opisuje jezik kao dio svojega, narodnog i nacionalnog identiteta, služeći se pojmovima materinski jezik, standardni jezik, manjinski jezik, naslijeđeni jezik i dijalekt. Zašto trebamo jezik? Problemsko je pitanje koje ste si vjerojatno i sami postavili ili možda o njemu uopće niste razmišljali jer smo s jezikom toliko srasli da ga doživljujemo i kao dio samoga sebe, premda nema niti jednog čovjeka koji se s jezikom rodio ili kojemu je neki jezik inherentan, odnosno njemu svojstven. Svaki jezik, pa i onaj naš prvi jezik, morali smo od nekoga primiti, od nekoga usvojiti. Uglavnom, prvi jezik koji usvojimo tijekom svojega života nazivamo materinskim jezikom jer ga učimo od majke i to imitacijom. Dijete promatra usta svoje majke i oponaša pokrete usnica, jezika i tako počinje najprije stvarati neke glasove, a nakon što osposobi taj svoj jezični i govorni aparat, on počinje povezivati glasove u slogove, slogove u riječi. I kad dijete izgovori prvu riječ, obično je to veliko slavlje u nekoj obitelji. Svoju prvu rečenicu dijete obično složi oko prvog rođendana, a ukupnom gramatikom svoga jezika dijete ovlada do 3. godine života ako je u njega uredan jezično-govorni razvoj. I tada od 3. godine života mi zapravo možemo, pa negdje do 5. godine života, stvarati sve jezične strukture koje naš jezik ima. Zašto onda kažemo da jezik učimo cijelog svog života? Zato što naravno proširujemo rječnik kojim se služimo, a i obogaćujemo složenost naših rečenica i tekstova koje možemo oblikovati i s kojima na kraju krajeva i komuniciramo s drugim ljudima. Dakle, sad u ovom uvodnom dijelu prisjetili smo se da jezik zapravo nije čovjek, ali je jezik čovjeku itekako blizak i to je ono s čime uspješno uopće dopiramo do svih drugih ljudi. Pa kako ide taj tijek naše komunikacije, jezične komunikacije s drugim ljudima? Na ovom ovdje prikazu, slikovnome prikazu, prikazana je komunikacija koja se odvija između govornika, kojeg još možemo nazivati pošiljateljem, i slušatelja ili primatelja. Taj je proces uvijek dvosmjeran i zato vidite imamo dvije strelice. Govornik najprije u svojoj glavi smisli neku poruku. On želi nešto reći, prenijeti svom slušatelju i
to se zbiva u psihičkoj fazi komunikacije, kad se prikupljaju informacije, slažu se u jezičnu poruku koja je ili rečenice ili tekst. Nakon toga poruka živcima putuje do govornih organa, najčešće usta i jezika, i tamo se onda pokreće taj govorni aparat i govornik izgovara rečenicu. Te druge dvije faze nazivamo fiziološkom fazom i fizičkom fazom komunikacije u govornika. I tad poruka izlazi u priopćajni kanal. U usmenoj komunikaciji naravno to je zrak kojim se govor prenosi zvučnim valovima do uha slušatelja, ali poruka naravno može biti i zapisana nekom od pisama, recimo latinici, ćirilici ili glagoljici, i onda će primatelj zapravo pročitati tu poruku na papiru ili će je čuti na radiju ili televiziji, što su novi mediji, takozvani elektronički ili digitalni mediji. Nakon što slušatelj primi poruku, naravno on ju dobije na uhu i ako je njegov sluh uredan, tada će živci slušni prenijeti tu poruku do mozga. I u mozgu tada započinje proces dekodiranja poruke. I sad tu sam upotrijebila riječ dekodiranje, zato što je jezik jedan od kodova kojim se mi služimo. I to vrlo složeni kod koji se sastoji od glasova, riječi, rečenica i tekstova. I mi u prvom redu moramo poznavati taj kod, odnosno moramo poznavati jezik na kojem se sporazumijevamo. Ako je govornik odaslao poruku na nama nepoznatome jeziku, tad do komunikacije niti ne može doći. Stoga je čak i unutar jedne jezične zajednice, tako male jezične zajednice kao što je Hrvatska jezična zajednica, bilo potrebno osmisliti jedan nadjezik kojim se služe svi govornici u javnoj situaciji, koji mi nazivamo onda standardnim jezikom. Standardni jezik zapravo nije jezik sam, nego on jedna od konkretizacija jezika kao sustava i pripada zapravo njegovim govorima, kao što je to i bilo koji mjesni govor. Ovdje sam još stavila i razlikovanje organskih od umjetnih jezika. Ljudi se zapravo sporazumijevaju jezicima koji su izmislile neke jezične zajednice, ti su zapravo jezici s tim jezičnim zajednicama srasli, pa ih i nazivamo organskim. A postoji neki jezici koji su umjetno stvoreni, među njima je najpoznatiji takav jezik Esperanto. On je sličan ovim prirodnim jezicima, ali postoje i recimo računalni jezici koji su od prirodnih jezika bitno različiti. I kad je taj naš sugovornik, slušatelj, čitatelj razumio poruku, dekodirao je, onda on zapravo odašlje na neki način onom pošiljatelju svoje razumijevanje. I tu je krug komunikacije zatvoren. Naravno, na razumijevanje poruke može utjecati i kontekst u kojem je poruka stvorena i taj kontekst može biti fizički kontekst, pa može buka neka nas omesti u razumijevanju, a može biti i povijesni kontekst, jer mi ne poznajemo povijesne prilike u kojima je neki tekst nastao i odaslao ga je neki davni pošiljatelj do nas, ili pak recimo kulturni kontekst koji također ne razumijemo, ili književno-umjetnički, naime na neki osobit način je tekst posložen s kojim se mi prije nismo nikad susreli, pa nam je on ponovno jako neobičan i različit od svega poznatog, pa je naše razumijevanje takvog teksta vrlo slabo ili djelomično. Upravo su književno-umjetnički tekstovi najsloženiji tekstovi za razumijevanje, poruke koje obično imaju mnogo različitih tumačenja i načina dekodiranja, a
Jednako tako složeni su i tekstovi nastali u davnoj prošlosti, pa i oni traže svoje dodatno objašnjavanje konteksta u kojemu su nastale. Na ovom prikazu zapravo sustavili smo i objasnili da je komunikacija jedan složeni proces koji ima 6 čimbenika. To su govornik ili pošiljatelj, priopćajni kanal, koji može biti govor, pismo ili digitalni mediji, slušatelj, kontekst, poruka sama i kod. Kad sad znamo kako sama komunikacija teče, možemo se upustiti u razmišljanje o tim sudionicima komunikacije, osobama koje se služe jezikom da bi se sporazumjeli. Ta komunikacija može biti na različitim razinama podređenosti ili nadređenosti sudionika komunikacije i u suvremenom svijetu vrlo je važno znati na kojoj smo mi točki u odnosu na našeg primatelja poruke ili osobu kojoj želimo nešto prenijeti. U horizontalnoj komunikaciji i pošiljatelj i primatelj ravnopravni su i takve komunikacije otvorena i prijateljska. To je obično s našim vršnjacima ili s osobama pred kojima nemamo nekakvih nemamo nekakav poslovni odnos. S druge strane, dijagonalna je komunikacija usmjerena na prijenos informacije. Recimo, to je u učionici kad neki kolega ili kolegica prenese obavijest koju je poslao razrednik ili razrednica ili ravnatelj ili ravnateljica. U takvom odnosu zapravo je taj učenik u povlaštenom, povišenom položaju u odnosu na druge učenike, zato što je on tu informaciju primio prije njih, ali zapravo u toj komunikaciji sa svojim kolegama on, unatoč tome što je na povišenom položaju, nije od njih različit, niti im je nadređen. Za razliku od takvog odnosa u vertikalnoj komunikaciji, obično je osoba koja odašlje poruku primatelju nadređena i vrlo često je to zatvorena komunikacija i naređivačka komunikacija u kojoj se ne očekuje nikakva povratna informacija od primatelja poruke, već samo izvršenje onog što mu je rečeno. Razmislite malo s kim ste tijekom svog današnjeg dana razgovarali i komunicirali horizontalno, s kim dijagonalno, a s kim vertikalno i zabilježite odgovore na ta pitanja u svoje bilježnice. A sad ćemo se malo posvetiti i drugom pojmu o kojemu će danas biti riječ, a to je govor. Već smo ranije rekli kad smo tumačili proces komunikacije da je govor jedno od ostvarenja jezika i da govor može biti mjesni govor, recimo moj varaždinski govor, regionalni govor, recimo govor Hrvatskog Zagorja, ili dijalekt, recimo to je taj zagorsko-međimurski dijalekt koji pripada i kajkavskome narječju. U Varaždinu se također govori i različitim gradskim govorima ili žargonima koji recimo mogu pripadati i učiteljskoj populaciji ili učeničkoj populaciji. To mogu biti različiti profesionalni govori kao što su govori liječnika ili medicinskih sestara. I stoga je zapravo, da bismo se svi mi mogli međusobno razumjeti, bilo potrebno osmisliti jedan opći govor nadređen svim drugim govorima koji se naziva standardnim ili književnim jezikom. Upravo se taj govor, specifičan vid ostvarenja cjelokupnog hrvatskog jezika kao jednog složenog sustava svih ovih govora poučava u školama. Dakle, vi u školama učite zakonitosti i pravila hrvatskog standardnog jezika, koji je samo jedan od govora hrvatskog jezika kao sustava
jezičnog sustava koji ima svoja pravila ili gramatiku i svoj leksik ili rječnik. Za razliku od ovih svih nabrojenih govora, specifičan vid govora je govor pojedinca, zato što on može biti mješavina svega prethodno rečeno. Iz toga je uzrečica reci mi nešto pa ću ja tebi reći nešto o tebi vrlo točna. Naš govor je naše ogledalo i mi odabiremo kako ćemo se tim govorom predstaviti drugim ljudima. Stoga razmišljajte kako govorite, kojim se rječnikom služite, kakve rečenice slažete i kakve tekstove zapisujete. I obujamši vsu Grčiju i Bulgariju, Bosnu i Rabaniju, nalegoše na jazik hrvatski, posilajući zastupi velike, vojvode silne tvorahu, brani mnogije s plkom krstjanskim, pobijajući se na poljih i na pasih i na brodih vod. Tak daže robljahu sve zemlje hrvatske i slovinske do Save i Drave, daže do gore zaprte. Vse žedežele krajinske, daže do mora robeće i harajuće i domi Božje paleće ognjem i oltari Gospodnje razdrušujuće. Plk Božji, peljajuće v tuze usilija, svezani suči železom, najprodajući na tržišći svojih, jakože skotu običaj jest. I ošće izide Baša Rumanije i vrh Bosne, i porobiv Posavje pade pod Modrušu. I poče rvati Modrušu. Požgaže ognjem burge okrsnije i kloštri ošće i crkve Gospodnje. Tak daže Gospoda Hrvatska i bani hrvatski dvigoše vojsku protivu njim, boj zastupni v polji velijem Krbavskom. I tu boriše se branijeju velijeju. Tak daže pobeždena bisi čest krstjanska, tak daže uhitiše bana hrvatskoga ošće živuća, tak daže ubiše kneza Ivana Frankapana, tak da otpeljaše kneza Mikulu Frankapana, tak daže ubiše bana Jajačkogo. Tak da, že padoše krepci vitezi i boritelji slavni, veri radi hrstovi. Tak može Bernardin Frankapan izide od sredi boja s malimi. I tak dana češe cviliti rodivšije i vdovi mnoge i proči ini. I bisi skrb velija na vseh živućih v stranah sih, jakože ne zbila od vremene Tatarov, Gotov i Atele nečistivih. Let Gospodnjih 1493. Pretpostavljam da ste se iznenadili zvučnome zapisu koji ste slušali i da ste si tijekom slušanja postavljali pitanja na kojim je jeziku izgovoren ovaj tekst i kojim je to pismom zapisan. Pretpostavljam čak i da ste prije prepoznali pismo glagoljicu nego razumjeli jezik koji ste slušali. Naime, riječ je o jednom starohrvatskome zapisu napisanom u drugom novljanskome brevijaru rukom popa glagoljaša pisara Martinca nakon strašne Krbavske bitke na Krbavskome polju, tijekom koje je izginulo gotovo svo hrvatsko plemstvo. I on netom nakon bitke piše kao svjedok o tome događaju, nadahnuto mješavinom hrvatskoga, ali i staroslavenskoga jezika, koji je u to vrijeme bio jezik bogoslužja. I stoga neke dijelove teksta niste razumjeli, jer je staroslavenski jezik nastao na osnovi jednog južnog makedonskog narječja, a ne hrvatskoga. U ovom tekstu spominje se i sintagma da Turci nalegoše na jezik hrvatski. U toj sintagmi prvi put se spominje
upravo hrvatski jezik, ali u njoj je značenje jezik dvostruko. Ona označuje i hrvatski narod, ali i hrvatski jezik. I tu vidimo da se oduvijek hrvatski narod poistovjećivao i sa svojim jezikom. No, sam izraz riječi različit je od onog izraza kojim se danas služimo. Ovdje stoji izraz jazik. Zašto je to tako? Možemo doznati ako se upoznamo sa glasovnim sustavom jezika majke sviju slavenskih jezika, a to je praslavenski jezik. Taj je jezik po pretpostavkama jezikoslovaca, jer je on bio samo usmen i ne znamo točno kako je glasio, ima u svome sastavu dva vokala, otvornika, samoglasnika, kojih u hrvatskom jeziku više nema. To su bili vokali on i en, stražnjojezični vokali. Oni su se u hrvatskim govorima, narječjima, mjesnim govorima različito odrazili. En se odrazio kao a i e. Tako u čakavskome narječju imamo riječ jazik, ali i riječ žaja, a u štokavskome imamo riječ jezik i riječ žeđ, a u kajkavskome imamo riječ jezik i riječ žeja. Drugi samoglasnik, otvornik ili vokal bio je on i on se odrazio u našim govorima kao o i u. Pa tako u kajkavskome imamo odraz roka u riječi i ruka u štokavskome i čakavskome. Ako vas je ova tema zainteresirala, možete istražiti neke druge primjere, pronaći o ovim odrazima ovih glasova on i en u praslavenskome jeziku. A mi ćemo sad nastaviti govoriti o jeziku kao važnom obilježju i osobnog identiteta, ne samo narodnog i nacionalnog. Pjesnik Vladimir Nazor ispjevao je sonet Hrvatski jezik. U tebi sam vijek svoj proživio, drevni i lijepi jeziče Hrvata. Rođen na morskom pragu tvojih vrata, polako sam te uz trud osvojio. Povede ti me i gdje nisam bio, na vrhu gore i na kraju gata, u kolibici, u kući od zlata, svuda je meni glas tvoj žuborio. Htio sam biti glazbalo na kome zvuče ko žice, mirišu kod cvijeće, rojevi riječi u govoru tvome, pouzdignut nad zipkom i nad grobom, da u tebi dišem i da živim s tobom i onda kad me više biti neće. Kaže pjesnik i dokazuje da jezik nije samo dio osobnog identiteta, već i moćno sredstvo umjetničkog izražavanja. Kad smo već počeli govoriti o Turcima i kako su oni nalegli na hrvatski narod i hrvatski jezik, dotakli smo i teme koja nas uvodi u razgovor o hrvatskom jeziku kao iseljeničkom jeziku ili jeziku koji je u nekom drugom kraju postao manjinskim jezikom. Tako su Hrvati iz ovih opkoljenih dijelova Hrvatske, Pounja, iselili u druge dijelove Habsburške monarhije i naselili se na graničnom području između Austrije, Mađarske i Slovačke i te Hrvate koji danas tamo žive od 15. stoljeća i 16. nazivamo gradišćanskim Hrvatima, a njihov jezik gradišćanskim hrvatskim. Taj je gradišćanski hrvatski različit od našeg standardnog hrvatskog jer se zasniva na čakavskom narječju i ikavskom odrazu jata. Osim u Gradišće, u vrijeme turskih osvajanja Hrvati su se iselili i na talijansku obalu u jedan mali gradić koji se zove Molize i njih nazivamo moliškim Hrvatima. Tamo su se iselili Hrvati iz
takozvane Dalmatinske zagore i Zahumlja, to je jedan mali dio u Bosni i Hercegovini. I oni također govore tim čakavskim i ikavskim govorima. U Gradišću i Molizeu hrvatski jezik je danas manjinski jezik i ljudi koji njime govore nasljeđuju ga od svojih predaka, pa je on za njih drugi jezik i nasljedni jezik. Možete istražiti u kojim se još zemljama hrvatski jezik pojavljuje kao manjinski jezik i nasljedni jezik i gdje ti potomci Hrvata u Hrvatskoj mogu naučiti govoriti hrvatskim standardnim jezikom. Postoji jedna institucija u okviru Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Na kraju sustavimo ono o čemu smo danas govorili, o jeziku i govoru. Naučili smo da je jezik sredstvo izražavanja misli i osjećaja te sredstvo uspostavljanja komunikacije i umjetničkog izražavanja. Lingvistički rečeno, jezik je jedan apstraktni sustav jezičnih znakova i pravila, gramatičkih pravila po kojima se ti znakovi međusobno slažu u rečenice i tekstove. Onaj jezik koji prvi usvojimo u svojoj govornoj i jezičnoj zajednici naziva se materinskim jezikom. To je naš mjesni govor. On pripada i nekom narječju, čakavskom, kajkavskom ili štokavskom. Onim govornicima hrvatskog jezika koji žive u iseljeništvu, jezik koji tamo usvajaju je strani jezik ili drugi jezik, ali može im biti i prvi jezik ako je to jezik sredine u kojoj se i njihovi roditelji služe i izražavaju češće. Svaka jezična zajednica odabire i jedan govor koji će postati osnovicom javne komunikacije i taj govor onda bude opisan u normativnim priručnicima koji se zovu gramatika, pravopis i rječnik i naziva se standardnim jezikom. Upravo taj standardni jezik učimo u školama i poučavani ste njegovim pravilima. Hrvatski je standardni jezik zasnovan na novoštokavskoj osnovici i ijekavskog je izgovora jata. U Gradišću i Molizeu hrvatski jezik je manjinski jezik, a Hrvati su tamo nacionalna manjina. Hrvatima u tim krajevima on je i nasljeđeni jezik, jer je to jezik potomaka iseljenika. Njihov jezik je i nekakva mješavina različitih jezika, odnosno idiolekt je poseban govor pojedinca. U Hrvatskoj svaki pojedinac ima pravo govoriti onako kako želi, pa to može biti mješavinom njegovog mjesnog govora, narječja, gradskih žargona i standardnog jezika. Ponovimo još jednom, govor je ogledalo nas kao pojedinaca. Stoga pazimo kako govorimo. Na kraju današnje video lekcije pozivam vas da samostalno vrednujete ono što ste naučili. Zapišite u bilježnicu koje ste 3 nove informacije spoznali, koje 2 činjenice dodatno želite istražiti i jedan pojam koji vam je ostao nejasan, pa ćemo ih objasniti u razredu kad se ponovno vidimo. Nadam se da vam je današnja video lekcija bila zanimljiva, da vas je potaknula na daljnji rad i istraživanje o jeziku kao dijelu naše kulturne baštine, jer sljedeće čime ćemo se baviti jest istraživanje o jeziku kao dijelu kulturnog i nacionalnog identiteta, tako što ćemo izrađivati jedan prospekt kulturne manifestacije posvećene očuvanju vašeg i našeg materinskog jezika. Lijepo vas pozdravljam, doviđenja.